Kad vlada oko nečega ne može donijeti odluku, osnuje povjerenstvo. Ploča jedinica Hrvatskih oružanih snaga iz Domovinskog rata s natpisom "Za dom spremni" uklonjena iz Jasenovca, ali problem je ostao. Prebačen je na vijeće za suočavanje s posljedicama vladavine nedemokratskih režima. Okupilo je povjesničare, pravnike i politologe različitih svjetonazora. Dobili su zadatak riješiti antagonizme iz prošlosti i rok od godinu dana za donošenje preporuke. Rasprave su trajale do zadnjega. Pa da smo usuglašeni, sad bi mi okolo davali bi izjave. Ne, sad će predsjednik doći pa njega pitati. Pozdrav "Za dom spremni" je protuustavan, ali može se iznimno koristiti uz dopuštenje suda. Gdje se obilježava pogibija ili takve situacije gdje su sudjelovali ti pripadnici HOS-a koji su to nosili, treba se tu napomenuti da to... Da ta dozvola ne mijenja samu postavku da je taj slogan protuustavan. Sve ono što se odnosi na NDH i na kontekst 41. 45. je jasno zabranjeno i regulirano. Ovdje se suočavamo sa jednim malim segmentom posebnosti koji je vezan za jedan sasvim drugi kontekst. Za povjesničara Hrvoja Klasića, koji je odbio sudjelovati u radu vijeća, nema kompromisa s ostavštinom Nezavisne države Hrvatske. "Za dom spremni" je ustaški pozdrav i ništa drugo. Kada je osnivan HOS, osnivači HOS-a su ga tamo stavili, taj pozdrav, baš zato što je bio ustaški. I sad, ako dopustimo da na obilježjima HOS-a bude "Za dom spremni", da li to znači da će se tabla moć vratiti bilo gdje, dakle u konkretnom slučaju Jasenovac? Piše da se gledaju intencije, provokacije, kontekst. I tada bi sudac, ja sad ne mogu ulaziti u pojedine primjere, tada bi sudac na licu mjesta recimo procijeniti da je to provokacija, koja je intencija. Odluka vijeća o ostavštini Titove Jugoslavije i uporabe zvijezde petokrake nije se čekala. Brojni spomenici NOB-a su uništeni ili zapušteni. A Titovo ime uklonjeno s najljepšeg Zagrebačkog trga, iako je vijeće odlučilo da nije sporno kad se odnosi na antifašističku borbu i Drugi svjetski rat. No postoji iznimka i kod korištenja komunističkih simbola. Sporna bi bila samo ona koja su vezana za neke aktivnosti koje potpadaju pod definiciju poziva na nasilje, mržnju i netoleranciju. Bez obzira što je preporuka vijeća trebala donijeti suočavanje s prošlošću, oko nje se u Hrvatskoj i dalje svakodnevno nastavlja rasprava na fasadama zgrada. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Zagreb.